i predsjednika Saveza za bolju budućnost, gospodina Fahrudina Radončića, da nam se obrati. Čovjek vizije, čiji je poslovni put obilježen uspjehom. Izvolite. Draga braćo i sestre, cela moje i dobro večer. Savez za bolju budućnost je politička stranka koju su mnogi napadali. I šta se dogodilo? Prije godinu dana, zahvaljujući nama, našoj toleranciji, uspostavljeni su red i mir u federaciji. Zahvaljujući nama, politička situacija se stabilizirala. Dok su nam crveni i narodžasti govorili nikad nećete u Evropu, koalicija SDA, SBB i HDZ prošle sedmice je širom otvorila evropska vrata i mi ćemo za nekoliko godina postati članovi Evropske unije. Mi kao Savez za bolju budućnost u politiku želimo da vratimo nešto što se zove riječ. Nemojte nikada držati do onih koji će jedno govoriti, a drugo raditi. Naš kandidat je dio velikog koalicijonog dogovora SDA-SBB. Nije to obična koalicija. To je veliki patriotski blok koji će zaštititi Bošnjake, ali i sve druge. U tom kontekstu posmatrajte njegovu kandidaturu i molim vas, podržite. Hladno je i neću dužiti. Kada neko govori o vama na ružan način, znajte, govori o sebi. Čuvajte se takvi. Što je više kleveta i laži, Haris nam je miliji i draži. Mi ovdje želimo pobjedu zbog nas, naše djece. Mi znamo, i to možda nekome smeta, kada se udruže zelena boja i kada se udruže plava boja, vjerujte, pobjednici se znaju. Nema tu prostora ni za crvene, ni za narandžaste, ni za neovisne, ni za neovisno od pameti. Mi pobjedujemo. Ja sam cijeli život graditelj i intelektualac, možda će mi neko ovo zamjeriti što ću reći, ali ja sam dio svog naroda. Gledao sam onu seriju Sulejman Veličanstveni i on priča kao dijete vrlo zanimljivu priču. Pođe on da se bije sa tom susjednom mafijom i vidi iza sebe nema nikoga. E to su nezavisni kandidati. I za naše kandidata stajaće i Bakir, i Falkro, i SDA, i SBB, i državni ministri, i federalni ministri, i kantonalni ministri, i vi kao njegovi sugrađani za stajaći. Takav čovjek mora napraviti rezultat. Samo oni koji su u timu mogu da hode u naprijed. A ljudima koji su radili posao godinama ćemo se časno, korektno, pošteno zahvaliti. Od drugoga imamo novog načelnika i novo općinsko vijeće. Molim vas, podržite naše općinsko vijeće, ove lijepe, pametne, sposobne ljude. Podržite našeg načelnika, ja vam garantujem, nećete se pokajati. Na kraju, SBB je prije nekoliko godina rekao, mi ne tražimo 10 godina, mi ne tražimo 6 godina. Rekli smo pošteno, mi tražimo samo 2 godine. Dajte nam šansu. Ako je ne iskoristimo, mi ćemo se sami povući. Ako naš načelnik ne bude pravi, sam će se povući. Neće stajati 12 ili 15 godina dok ga ne otvjera neko mlađi, ljepši i uspješniji. Naš nije iskren, a tako nam Bog pomaže. Hvala vam veliko srca. Živjeli!